فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ. Kada danas hoćemo potvrditi za nekoga da je musliman, kada hoćemo za danas nekog reći da je musliman, sa čime on potvrđuje svoj islam? Ne samo da kaže da je on jednobožac, da on kaže vjeruje samo u jednog Boga, nego ako ne potvrdi drugu stvar, da je Muhammed sallallahu sallam vjerovjesnik i da njega slijedi, on se ne tretira muslimanom i smatra se kafirom. Sa pojavom, sa dolaskom Muhammeda sallallahu sallam kao zadnjeg vjerovjesnika, onaj ko ne povjeruje u njega, on nije musliman i nije vjernik. I na hiretu će biti tretiran kao kjafir, kao nevjernik. Ovo je vrlo bitna stvar. Znači, nije dovoljno da kaže onda je monoteist, da slijedi vjeru Ibrahima, da slijedi vjeru Muse, da slijedi vjeru Ise, da je na monoteizmu. Znači, mora potvrditi vjerovjesništvo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da bi bio vjernik, da bi bio vjernik, da bi bio musliman. I zato je krupna i ogromna stvar što ima danas u praksi, a to je pogotovo to sad očito ovim nekakvim zajedničkim kobajagi molitvama, dovama koje imamo tamo između muslimana i nemuslimana, predstavnika muslimana i nemuslimana, pogotovo na zapadu, ko se kome tu dodvorava, zna se uglavnom su muslimani poniženi u tom stanju, misli da će im to olakšati situaciju, pa zajedničke dove pravi i to je munker za sebe, to što zajedničko dove. Naravno, nema sumnje da je to notarija, ali problem ima ovdje druge prirode, znači da se dovedu muslimani koji učestvuju u tome, da se dovedu u stanje, da oni tretiraju da pod navodnicima vjernici iz drugih vjera, ne islamskih vjera, ne islama, da oni mogu, da će i oni biti neki od njih spašeni na ahiretu, što je kufr, po iđma učenjaka. I to je, odatle dolazi ta opasnost zajedničkih molitva, zajedničkih dova koje danas su rasprostranjene svugdje u svijetu, u raznoraznim kontinentima. Definicija specifična islama je da je to vjera ona sa kojom došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Da bi neko se danas tretirao vjernikom, nakon dolaska Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, mora povjerati u njegovo vjerovjesništvo. Ako ne povjeruje u njegovo vjerovjesništvo, bez obzira na koji se šerijat poziva prije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, on je kjafir. Dokaz za ovo da je vjera islam ovo sa čime je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je normalno poznati hadis mutefekun alejhi Abdullah ibn Umara radijallahu anhuma, buni al islamu ala hamsin, izgrađen je islam na pet stvari, oni vanjski stvari dijela. Uglavnom, znači, suština islama je u stvari is islamu batim od zahir lillah, znači predanost i vanjštinom i unutrašnjošću, da se osoba preda i vanjštinom, vanjskim dijelima i unutrašnjim dijelima srca, u obožavanju Allaha Đelešanu na način kako je to pojasnio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kako došlo u Kur'anu i Sunnetu. Innal islama bada ghariban. Inna ma da'watun islamiyya.